Pozdrav dragi ljudi, još jedan vlog, danas odgovaram na pitanje evolucija da ili ne. Ostanite uz mene i hvala vam što ste tu. Dragi prijatelji, mnogi kršćani si dopuštaju uz uistinu rudimentarno poznavanje Biblije i teoloških znanosti istu povezati sa znanstvenim spoznajama, te tako dobiveni melting pot predstavljaju kao konačnu istinu koja bi trebala odgovoriti na sva, baš sva moguća pitanja. Tako neki očekuju da, ako čitamo Bibliju, da možemo saznati valjda od onoga što je Isus htio reći, naravno, pa do toga kakvu vlast danas trebamo birati, je li bolji HDZ, SDP, MOS, HNS, HSP, nema pojma, ili netko peti, sedmi, ili da li je ljepše živjeti na Havajima ili u Hrvatskoj. U doslovnom smislu neki ljudi tako tumače Bibliju, a to u stvari nikako dobro nije. Iako ima skučenih pogleda i među nama katolicima koji, kao što sam rekao, stvarno očekuju da Biblija bude neka knjiga koja odgovara na sva pitanja od ovoga pa do za koga glasiti na lokalnim izborima, treba biti ipak jasan i odgovoriti. Biblija ne odgovara na pitanje kako je Bog stvorio svijet. I ovdje bi za nas katolike mogla završiti sva priča. Dakle, Biblija ne odgovara na pitanje kako je Bog stvorio svijet, nego Biblija odgovara zašto. Zašto je Bog stvorio svijet? Zašto ga je stvorio tako silnim? Zašto ga je stvorio tako lijepim? Zašto u tom svijetu ima toliko dobra, toliko svetih ljudi, toliko izgaranja za potrebite, toliko divote? A zašto u tom istom svijetu ima toliko zla, ima toliko grijeha, ima toliko smrti, ima toliko padova? Biblija odgovara na pitanje zašto. Ako kažemo da Biblija ne odgovara na pitanje kako je Bog stvorio svijet, je li onda legitimno razmišljati, a tko onda odgovara na to pitanje? Pa na to pitanje dakako odgovara znanost. Znanost nije svemoguća, znanost se mijenja, no ne možemo biti slijepi i ne možemo stvarno iz vjere isključiti razum. Sjetite se Ivana Pavla II. Fides et ratio, vjera i razum. Sveti Papa je rekao da su to dva krila istoga duha koji nas onda vodi do istine. A nije dobro ako jedno krilo odrežete ili ako jedno pustite, drugo odrežete, ili ako oba odrežete, nema pojma. Onda okrnjimo istinu, a onda u stvari pitanje je li to uopće istina. Postoji problem i kod znanosti. Kada znanost pokuša odgovoriti na sva pitanja, kada se ona krene baviti smislom egzistencije, ona u stvari postane neka pseudoznanost i u ovu zamku se vjerojatno uvukao, na primjer, Richard Dawkins, jedan od poznatijih pobornika ateizma. Dawkins, na primjer, nije mogao nikako prihvatiti da svaka znanost ima svoje okvire i da ona ima svoje granice i da ona jednostavno nema odgovora na ona pitanja koja dolaze iza tih granica. Dawkins je poznati tumač materialističke filozofije i on je oteo čovjeku onu duhovnu dimenziju, ono pravo njegovo duha, i s time u stvari je ono površan, evo ne mogu se drugačije izraziti, nego baš površan u svom sljepilu. Ako se želimo vratiti skroz na početke, možda možemo otići na Aristotela i Tom. Znam, ono, sad ćete i ove Marine kud na njih, ali dajte samo da malo približim i da pojasnim tu situaciju. Aristotel je držao čovjeka materijalnom formom, materijom, a formu je nazvao animom, ono što animira tijelo, ono što nosi tijelo, što vodi tijelo. Tom Akvinski je rekao da, imaš pravo, tijelo je i materija i forma, ali njegova forma je besmrtna duša. Evo, tako je to Toma rekao. Možda bi mogao reći da je razlika Dawkinsa i Tome ta što Toma govori da je naša životnost vječna. Znači, sve ono što mi jesmo, sve ono što nas čini takvima, naša bitna odrednica, naš habitus, to je sve vječno. Ne znam, kada bih htio parafrazirati Luisa, onda bih rekao
naše tijelo je natopljeno besmrtnom dušom. Evo, to smo mi. Naša struktura je besmrtna. I zato će naše tijelo moći jednog dana uskrsnuti. Ne samo duša besmrtna, nego i naše tijelo. To nam Isus obećao. Pio XII s enciklikom Humani Generis prihvaća ideju o stvaranju ljudskog tijela iz već postojeće žive tvari. A ljudska duša je stvorena izravnom Božijom intervencijom. Drugi Vatikanski koncil u svojoj pastoralnoj konstituciji Gaudium et Spes jasno izražava žaljenje što je crkva otela pravo znanosti da promišlja dimenziju i stvaranja čovjeka. Koncil ističe da se niti jedno metodičko istraživanje, ako se provodi po pravilima struke, ne može protiviti vjeri, jer profane i vjerske istine imaju svoj izvor gdje? U našem gospodinu, u Bogu. Sjetimo se ono Justina, svaka istina je kršćanska istina. Često se puta dogodi da katolici koji su u crkvi, koji smo, trudimo se biti praktični i onda čitamo Bibliju i kažemo ok, u Bibliji piše stvorio Bog muško i žensko, muškarac jedan dan zaspao, onda dok je spavao, buf, Bog izvadi van rebro i od rebra u doslovnom smislu stvori ženu i kad bi se našao u nekom pogledu muškarac danas, sigurno bi mu falilo rebro. Monsignore, možemo li tako doslovno tumačiti Bibliju, odnosno točnije monsignor Sanji Francetić, župnik najstarije riječke župe, ja ću reći starija je i od Trsata, pa neka se fratri bune, šta ćemo im. Pa evo, u stvari prvo, monsignore, hvala vam što ste u kratkom vlogu mom. Dakle, ova crkva nije starija od Trsata, nego mjesto je starije. Dakle, stojimo na mjestu gdje je bila bazilika iz 5. stoljeća. Tu su dole divni mozaici, molimo za to da se može te mozaike vidjeti i uživati u toj ljepoti. A crkva jako cijeni znanost. Zapravo znanost se je razvila u okrilju crkve u srednjem vijeku u kojemu nije bilo struje, ali znanost se je ipak razvijala. I došli smo do toga da od kad je Bog stvorio prvog čovjeka do danas smo se mi jako promijenili. Odite malo u muzeje, na primjer, pa kad vidite one oklope od onih vojnika tamo, danas se više mi u to ne možemo zavući. Dakle, čovjek se mijenja tjelesno i nije po sebi to nikakav problem, nego mi govorimo o tome da je Bog stvorio čovjeka kao osobu, dao mu je osobnost, dao mu je tijelo i stvorio ga je kao muško i žensko. To govori Sveto pismo. A ovi detalji koji nas često puta zanimaju, o tome Sveto pismo ne govori. U stvari, monsignore, mogli bismo reći da Biblija odgovara na pitanje zašto je Bog stvorio čovjeka, zašto je stvorio svijet, koji je smisao tog našeg života, a kako to odgovara znanost. Bog je stvorio čovjeka savršeno, ali je čovjek najveći Božji dar zapravo zlorabio slobodu i po grijehu ulaze svi ovi problemi koje imamo mi danas. Jeli, i razumijevanje Svetoga pisma, uvijek nam nešto malo fali. Evo, kad slušamo znanstvenike, kad govore o ljepoti svemira, kako je to sve lijepo, onda ipak im fali Bog. Dakle, onaj nepokretni pokretač, ili bio je, neko će reći, veliki prasak, nešto se je dogodilo, a mi to ne znamo znanstveno rastumačiti. Evo, vjernik i znanost idu zajedno. Ivan Pavao II. 2000. godine na jednom velikom susretu znanstvenika rekao: nemojte se bojati istraživati. Dakle, ne bojte se da ćete vi dokazati da Bog ne postoji. To za vjernika uopće nije pitanje. Dakle, mi vjerujemo Bog postoji, vidimo kako Bog djeluje i divimo se kad istražujemo znanost. Kad vidimo kako to sve lijepo, savršeno funkcionira i čini se da više puta bolje dok se čovjek ne upetlja tamo gdje ne bi trebao. Monsignore, možda još samo ovo, zato nekako u stvari crkva, možemo reći službena crkva, hijerarhijska, i nema ništa protiv ako pričamo ne o evolucionizmu, nego o evoluciji kao jednoj teoriji ili o nekim drugim teorijama. To mi kažemo, to neka se znanost time bavi, za nas je bitno evo ovo, da je čovjek stvoren od Boga, a kako, kao što sam rekao. Ma uvijek je problem predrasuda. Dakle, ja kao svećenik, ako pristupam znanstveniku i mislim, aha, sad će on meni dokazati kako Bog ne postoji, to ne valja tako. Nego ja vjerujem da čovjek iskreno, dobronamjerno želi protumačiti stvari. Isto tako ja kao vjernik. Dakle, ja se moram
služiti znanošću, jeli, i što je moguće više ući koliko mogu, koliko mi to dopuštaju more i intelektualne sposobnosti i sve ostalo, ali uvijek moramo jedno s drugim. Dakle, ne negiramo da Bog postoji, to vjerujemo, ali ako istražujemo, time ne činimo Boga manjim, nego još mu se više divimo. Fides et ratio, bi rekao. Da, tako je. Dragi gledatelji, monsignor Sanjin Francetić, župnik predivne najstarije riječke župne crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Mi Riječani volimo reći Asunte ili crkva kod Kosog tornja, ali evo Asunte, to je to. Ja moram isto sjetiti se i ovdje progovoriti o velikom papi Benediktu XVI. Koji je 2007. godine svećenicima biskupija Treviso i Belluno Feltre, mislim da sam ovo dobro rekao, progovorio o sukobu koji se događa u Italiji, tada u cijeloj, mislim, u crkvi, jeli, u dijalogu i razgovoru oko evolucije i kreacionizma, naravno. Ne? Ljudi, možda najbolje da sad ne prepričavam što je Papa Benedikt rekao, nego ja bih vam to htio pročitati. Evo ga, ajde sad, samo mi se malo skulirajte. Kaže Papa ovako: trenutačno u Njemačkoj, ali i u SAD-u, vidim kako bijesni pomalo žestoka rasprava između takozvanog kreacionizma i evolucionizma, predstavljeni kao međusobno isključive alternative. Oni koji vjeruju u stvoritelja ne bi mogli zamisliti evoluciju, a oni koji podržavaju evoluciju morali bi isključiti Boga. Ova je antiteza apsurdna, jer s jedne strane postoji toliko mnogo znanstvenih dokaza u korist evolucije, Benedikt, ajme! U korist evolucije koja se pojavljuje kao stvarnost koju možemo vidjeti ispred nas i koja obogaćuje naše znanje o životu i biću kao takvome. No, s druge strane, teorija evolucije ne odgovara na svaki upit, a posebno ne na velika filozofska pitanja: otkuda sve dolazi i kako je sve što postoji na koncu dovelo do čovjeka. Ja vjerujem kako su ova pitanja od presudne važnosti, kaže Papa Benedikt. Evo ga, dragi ljudi. Dakle, jasno sam sve rekao. Dakle, stav Katoličke crkve, zar nije jasan? Imate Ivana Pavla II. I Papu Franju koji su govorili o tome i koji ne vide da je evolucija. Mi ne govorimo sada o materialističkoj filozofiji, evolucionizmu i o svemu, nego evolucija, je li? Da je sad to nešto ono protivno crkvi. Ma ne, čovječe, ne. Biću vam skroz iskren sada. Dakle, ovako. Mi katolici ne bismo trebali tumačiti doslovno Bibliju. O tome sam već govorio i još ću vam govoriti o tome. To je broj jedan. Broj dva, imamo učiteljstvo crkve, imamo nauku crkve, imamo tradiciju, imamo našeg papu, imamo naše biskupe, imamo naše svećenike, imamo svetu hijerarhiju, imamo apostolsku sukcesiju. Ljudi, ej, držimo se uz našu crkvu, bit će sve u redu. Ma ne brinite se za pojedine pomake, ma ne brinite se za padove, ma ne brinite se za odstranjenja, ma ne brinite se, držite se uz crkvu, tu je sila Duha Svetoga, tu je Krist taj koji je rekao: vrata paklena neće nadvladati. Krist je taj koji je to obećao. I zato uz svo ludilo kojeg bome ima kod nas u dvorištu, mi smo postojani, mi smo tu, brod koji pušta, ali ne tone, radi Krista. Krist je taj koji drži kormilo svojim rukama. I zato, ljudi, dakle, na samom kraju, ma nebitno je, frende, ma nebitno je jesmo li izašli iz pećina, jesmo li nastali od majmuna, jesmo li se spustili sa tog drveća i onda je Bog usadio besmrtnu dušu svojom intervencijom u čovjeka i majmuni su i dalje gore po drveću, a neki majmun je rekao: čovječe, zašto su ovi na drveću ako se mogu spustiti? Postoje samosvjestan, postoje svjestan razlike dobra i zla, postoje čovjek. Nebitno je li Bog to tako napravio ili je Bog došao i eto ga čovjek, pa je onda muškarac zaspao, Bog ispustio anesteziju i napravio ženu. Nebitno je, ljudi, nebitno je. Ali mi ne smijemo biti luđaci.
ako znanost dođe do neoborivih dokaza i kaže, ej, to je to, svaka istina je kršćanska istina. Zato crkva to jasno kaže i zato Papa Benedikt, kao što ste čuli, kaže, koji jarac, šta vam je, čovječ, oko čega se vi svađate, ne? Zato sam ispomenuo sve ove druge stvari ispred. I još nešto, ma sve da smo i nastali od majmuna i došli sa drveta križa, pa Isus je za te majmune morao umrijeti, zar ne? Isus je za sebe rekao da je pravi Bog. Isus je rekao da je jedini otkupitelj i spasitelj svijeta i čovjeka. Isus je rekao da nema drugog puta. Isus je taj. Isus je početak i svršetak, alfa i omega. Isus je the God himself. I zato, dragi prijatelji, budite mirni i ne opterećujte se sa nebitnim stvarima, a kad nas Bog pozove, onda će svatko od nas calenzi položiti račun za svoj život. Hvala vam što me pratite, hvala vam što me gledate, hvala vam što ste tu uz mene, hvala vam što ste se pretplatili na moj kanal, komentirajte, pišite mi što god želite, nemojte hejtati jedni druge, molim vas. Mene možete, ja debela je koža, mogu istrpiti svašta, nemojmo se mrziti, braće i sestre, prijatelji, pa čak i vi, dragi moji ljudi koji ste ateisti, agnostici ili neki drugih vjere koji dođete u ovo dvorište, dobrodošli ste, iskreno to mislim. Dobrodošli ste, pomažete meni postati boljim čovjekom. Evo, uistinu to držim. Hvala vam, hvala vam što ste tu, hvala vam što me komentirate i ono, Bogu hvala da smo tu. I mi jedni drugi dišemo isti zrak, često šetamo istim ulicama naših života. Usmjereni smo jedni na drugi, nije to bez veze. Vidjet ćete. Pa, to je to. I da ne zaboravim na samom kraju, no script, govorim iz srca, i govorim otvoreno, ne spremam se, puknem, pa šta bude, bude, jer to je tako, nikad se ne spremam za svoje vlogove, uvijek govorim samo ono što me duh potakne, čak nikad se ne spremam za nikakve govore, gdje god me itko i kada je pozvao, nikad se spremao nisam. To je to. Hvala vam ljudi, čuvajte mi se, Bog blagoslovi. Ljudi, za moj život, čekajte samo da im koje. Halo, Miletić. Brate, u studiju sam, snimanje, i to mi je do 5, slobodna sam od 5 do 7 i iza 22 sata, pa me zove bilo kada. Aj, please. Ajde.